I sad ja sam tamo kao domaćin naš u Zagrebu i ja ono kao ajmo Zagreb, dobrodošli, Zagreb vas voli, Zagreb, i svi su ono kao je, yeah, ajmo Zagreb, je, yeah, svi ono je, yeah, i Srbi isto je. Yeah. Kujiš, sve je dobro. Jer sam dobar, kujiš. I sad ovako, znaš ono, dok ja to vodim, tu negdje ovako zračnom linijom na jedno 3,5 metra je lik iz ono, kako se to fino na zagrebačkom, to jest na hrvatskom kaže, iz security-a, jel? Tipični onako izgledajući, znaš. Nije ono nešto visok, ali onako nabijen, krupan, crno odijelo, crna košulja, crna kravata. Ovaj dio tu, head and shoulders. Vrata nema. I sad ono ovako... Da!